Umjesto trešanja možete koristiti i višnje ili neko drugo bobičasto voće. Na kraju možete kolač okrenuti kako bi tamni dio bio gore ili obrnuto, pa da je svijetli biskvit okrenut prema gore. 500 grama trešanja, mogu višnje, a možete koristiti i neko drugo bobičasto voće, može i zamrznuto šumsko voće na primjer. Instant pšenična krupica, to jest griz, 30 grama. Vanil šećer ako imate. Spremite u hladnjak do upotrebe. 2 cijela jaja. 150 grama šećera. Miksati snažno nekoliko minuta dok smjesa ne posvijetli. Možete ručno ili u mikseru, svejedno je. Postepeno dodavajte 2 decilitra mlijeka, 75 ml suncokretovog ulja. Sada koristite 250 grama glatkog pšeničnog brašna ili još bolje ako imate kao ja pola, to je 125 grama oštrog i isto toliko glatkog brašna. Mala žličica soda bikarbone ili pola standardnog paketića praška za pecivo. Prstohvat soli. Podijelite smjesu na 2 jednaka dijela. Svaki dio bi trebao imati oko 380 grama. ...30 grama kakao praha za kolače. Ja sam koristio crni kakao, a može biti i smeđi. Kalup 30 x 20 cm premažite maslacem i površnite, a višak brašna maknite, to jest otresite. Svijetlu smjesu spremite u hladnjak sve do upotrebe. Peći 10 minuta u prethodno zagrijenoj pećnici na 150 stupnjeva s uključenim ventilatorom na vrući zrak. Ili ako ćete peći bez ventilatora s uključenim gornjim i donjim grijačem, također pecite 10 minuta, ali na nekih 160 do 165 stupnjeva. Standardni paketić bilo kojeg pudinga od vanilije, na kojem piše da je inače predviđen za pripremu s pola litre mlijeka. 100 grama šećera. Od 2 decilitra hladnog mlijeka oduzmite oko 50 ml, to je pola decilitra, i dodajte u puding. Preostalih 1,5 decilitra mlijeka dodajte u lončić. Kad mlijeko sa šećerom zakuha, dodajte puding i miješajte 1 do 2 minute, pa maknite s vatre. 300 grama kiselog vrhnja, može i mileram. Nastavite peći 15 minuta na istoj temperaturi. Odmah dodajte svijetlu smjesu pa nastavite peći još 20 do 22 minute na istoj temperaturi. Ohladite i poslužite.
Kako sam rekao na početku ovog videa, na kraju možete kolač okrenuti kako bi tamni dio bio gore ili obrnuto, pa da je svijetli biskvit okrenut prema gore, to je po želji. Ispod svakog mog videa je pisani recept, popis sastojaka, kompletan postupak i savjeti koji eventualno nisu stali u ovaj video, ali i preporuke za brojne slične kolače i recepte koje bi volio da probate.